ko je sve oženjen večeras, pjesni te. Evo, gospodine, vi jeste sa suprugom ovdje ili... Jeste, zato ste tužni, jel? To je ta... Gleda suprugu da li se smije smijati, jel? To je to, i ja sam takav, zna to pročitat, beva, papučari svih zemalja. Ujedinimo se. Gdje smo sve udane žene večeras. Evo, kako ona plješće, gospođa još uvijek se nije sjetla za pljeska, to... Evo sad, onako lagano da prsti propadaju, ona je energično plješće, vi ste već duže u braku, ona se nedavno udala, to je 6 mjeseci, ona misli da je nešto postigla. Vi znate da ste se zajebali, jel' tako? Vidim, njega sjedi s ovom pederšom kod je kondukter u vlaku, jebate.